Većina nas je u minusu na tekućem računu. Dugovanja na kreditnim karticama stalno nam rastu. Rate kredita jedva uspijemo podmirivati. Je li jedan od razloga tome loše gospodarenje primanjima? Mnogi će priznati da je. U tome bi trebala pomoći financijska edukacija, a ona je u Hrvatskoj tek u začetku. Koliko god se trudili što dulje imati u ruci, kuna uspijeva biti brža. Jedan od načina kojim bismo je mogli zadržati u kućnom proračunu pomno je čitanje ugovora koje potpisujemo. Često ljudi ne pročitaju što potpisuju. Znači, prvi savjet bi uvijek bio pročitajte što potpisujete, a drugi je za veće ugovore o stambenim kreditima. Javni bilježnik ima dužnost pri solemnizaciji objasniti i pitati ono koji potpisuje da li razumije šta to sve znači. Da ugovor o budućem stambenom kreditu nije pročitao do kraja, priznao je i Krešimir Žunić, a postupak potvrde ugovora kod javnog bilježnika bio je još kraći. U mom slučaju bio sam ja, bio je jedan sudužnik, bio je drugi sudužnik, sve je bilo gotovo za 15 minuta. Zašto? Bilo je drugih ljudi za mene. To se čeka, znate. Vi imate organizirano potpisivanje ugovora o kreditu. I dan danas se to odvija na taj način. Ukoliko nemate pitanja, smatra se da vi ste da ste vi upoznati. Krešimir kaže da nije bio informiran o svim rizicima kada je odlučio uzeti kredit. Fizičke osobe, mlade obitelji koje su htjele riješiti u dobroj vjeri, kao što sam i ja svoje stambeno pitanje, uzele su kredit u valutnoj klauzuli švicarskog franka na 30 godina. Da mi je itko pokazao prvih 5 godina anuitetnog plana, 15 godina ili 20 godina, ja bi znao ono što me čeka, dobro bih promislio. S druge strane, bolje promišljanje i propitivanje ipak prisiljava banke da rade transparentnije. Ako je građanin pitao koje su razlike, koji su rizici, banke su morale i rekle su sigurno. Međutim, ako je bilo gdje potpišem da dobijem najjeftiniji kredit, onda tu je taj odgovornost dijelom i na građanima. Ali jedino zajedničkim, znači i postavljanjem pravih pitanja i prezentiranjem punih informacija se može postići da se smanje te pogreške i smanje takve situacije do kakvih je došlo. Pitanje je koliko je moralno od kreditora da krive korisnika kredita što nije pitao nešto na čemu oni zarađuju, pa nije mu ni u interesu. Da bi se stanje promijenilo na bolje, treba voditi računa o odgovornosti svih uključenih u taj proces, tvrdi Petar Rodik iz udruge Franak. Htjela bi naglasiti da su tu 3 momenta. Jedan je sustavni rizici koje bankarski sektor producira, drugi je pismenost, financijska pismenost građana, a treći je saniranje šteta koje su do sad nastale, na primjer uvođenje zakona o osobnom bankrotu itd. Bolje upravljanje kućnim financijama i poznavanje bankarskih proizvoda ne može građane zaštititi od rizika kojem su izloženi u financijskom sektoru, tvrdi Rodik. Ono što je potrebno uz to i mnogo više od toga je dobar zakonski okvir i dobro kvalitetno praćenje implementacije, odnosno nadzor odnosa banaka i klijenata i tu je uzrok problema i tu je potrebna najveća intervencija. No da građane treba sustavno educirati o financijama, ponavlja Krešimir. Na tome se mora raditi. Ljudima se moraju dati anuitetni planovi prije potpisa ugovora i dati mu se informacije reći ne, ti ne plaćaš ništa, prvih 5 godina plaćaš kamatu, ali nisi otplatio kamatu jer ona se i dalje računa u istom postotku na preostalu glavnicu kredita. Ne, ti prvih 10 godina nisi otplatio ništa, nego si otplatio 15% svoje glavnice i u 15 godina svoje otplate kredita to je pola otplatnog doba, dakle najbolji život ćeš provesti, nećeš otplatiti još uvijek ni 1 metar kvadratni tržišne cijene strane. Istraživanja problema prezaduženosti i načina kako ga riješiti pokazuju da edukacije trebaju imati ciljanu skupinu. Trebamo vidjeti prvo kome najviše treba, pa onda njemu usmjeriti te programe, umjesto da se ide u ekstenzivne programe koje će možda puno koštati, a s druge strane upitno koliki će učinak donijeti. O modelu financijskog opismenjavanja sigurno će se još raspravljati. Međutim, sustavna edukacija potrošača je važna, ali ne i presudna očuvanju kućnog proračuna, kakav god on bio. U studiju pozdravljam Anu Vrbošić s Instituta za financijsku edukaciju. Koliko smo financijski pismeni? Pa, produbljivanjem gospodarske krize počinje rasti svijest o važnosti financijske edukacije. Za sad nemamo sustavnu edukaciju, što znači da nemamo dovoljno znanja da bi donijeli prave financijske odluke. Ja bih u biti odgovorila na vaše pitanje još citirajući viceguvernera gospodina Odaka koji je rekao da je financijska nepismenost još gora nego financijska polupismenost, zato što u tom trenutku donosimo loše financijske odluke.
Znamo li mi kad potpisujemo ugovor s bankom ili nekom financijskom institucijom uopće što mi to potpisujemo? Preporučila bi svima da pročitaju ugovor, da se prije svega da se informiraju, da usporede ponude koje su dobili na tržištu i tek onda odluče. A prije svega toga bi trebali sami sastaviti svoj financijski plan da vide da li uopće su sposobni servisirati te obaveze. Kako onda uskladiti primanja s jedne strane i troškove s druge strane? Pa najlakši način bi bio kad bi sve naše troškove stavili na papir. Mislim na papir zato što pišući te troškove onda stječemo svijest o troškovima koji su nam potrebni i koje u biti možemo eliminirati. I to je mukotrpan posao i mnogi zato odustaju od tog posla, ali probajmo 1 mjesec raditi takve stvari i onda ćemo steći naviku i onda ćemo znati koliko u biti trošimo. Prihodi su nam uglavnom fiksni i na njih možemo samo djelomično utjecati, ali zato moramo gledati ovu rashodovnu stranu i utjecati na njih i znači smanjivati troškove. Stječe se dojam da mi olako uzimamo kredite, dižemo novac na kreditnim karticama i sretni smo kad dobijemo taj ugovor i kažemo jao, dobili smo kredit. Tek dan poslije idemo čitati što smo to potpisali. Je li to zbog financijske needukacije? Pa da, to je zbog financijske needukacije, iako čak su i banke dužne i prije nego što uđete u poslovni odnos, zapravo u kreditni odnos sa financijskom institucijom, dati vam uvjete po kojima bi dobili taj neki proizvod i onda možete usporediti koliko bi on stvarno koštao u jednoj instituciji, koliko u drugoj. I to bi u biti trebali mi svi raditi. Banke se nameću kao edukatori u toj financijskoj pismenosti. Udruga Franak je protiv toga i kaže ne mogu nas banke educirati jer nas one najviše zadužuju. Tko bi trebao preuzeti to? Pa, prema nekim iskustvima iz Evropske unije, udruge često rade tu edukaciju, ali ja moram reći da je Hrvatska udruga banaka također prije puno godina počela sa educiranjem građana i da je to bio jako posjećene su bile radionice, tako da mislim da banke koje imaju znanje mogu to provoditi. Hvala vam što ste bili gošća Potrošačkog koda.